Iako je drugi svjetski rat u Europi završio početkom svibnja 1945. rat na prostorima Jugoslavije potrajao je još 20 dana. Iako su se ostaci vojske poražene nezavisne države Hrvatske predali kod Blajburga sredinom svibnja, ostali su još mnogi džepovi otpora od kojih je posljednji uništen tek 25. svibnja 1945. u Bosanskoj Posavini kod Odžaka. Nakon što su partizani osvojili Brčko i Bosanski Šamac, Njemci su se prebacili preko Save u Slavoniju, a ostaci 12. hrvatske divizije preko rijeke Bosne u nizinski močvarni kraj kod Odžaka, omeđenog rijekama Savom i Bosnom, a s treće strane sustavom odvodnih kanala. A tu je nastala prava drama, jer se na tom malom prostoru zbilo nekoliko tisuća pripadnika 12. divizije, ustaške milicije iz Bosanske Posavine i nekih drugih postrojbi HOS-a te mnogo civila. U međuvremenu se linija bojišnice pomaknula daleko na zapad, pa se ova skupina uskoro našla u okruženju, iako izgleda da se ona nije ni namiravala dalje povlačiti, niti odlaziti od svojih kuća. Kako nisu odmah mogli osvojiti njihove izrazito povoljne obrambene položaje, partizani su morali ostaviti 25. srpsku i dio 27. istočno-bosanske divizije da blokiraju područje. Potkraj travnja poduzeli su nekoliko juriša, ali su pretrpjeli teške gubitke. 25. divizije, napadajući Vlašku Malu, bila gotovo uništena, kao i 16. brigada 27. divizije. Stoga su napadi bili privremeno obustavljeni, dok partizani nisu dovukli još 3 divizije. Novi snažni napadi počeli su početkom svibnja uz obostrane velike gubitke, jer niti jedna strana nije uzimala zarobljenike. Ipak, svaki je otpor slomljen tek kada su partizani upotrijebili zrakoplovstvo i ostvarili znatnu brojčanu premoć. U posljednja 3 dana žestokih juriša, uz teške vlastite gubitke, napokon su osvojili Odžak, te na kraju i Vlašku Malu, masakriravši gotovo sve, uključujući i civile.